9. lipnja na Poljudskoj Ljepotici ozvanjat će hrvatska pisma. Na pozornici će se izmjenjivati velikani hrvatske glazbene scene koji svojim pjesmama ostavljaju trag u očuvanju naše glazbe. Humanitarni koncert To je moja zemlja podržat će i prvotimci Hajduka. Iznimno je drago da se možemo odazvati takvim akcijama i pogotovo što se to održavamo na Poljudu. Kažem, podržavamo tu akciju, zato smo i kupili svi karte, svi igrači i stručni stožer smo kupili karte za taj koncert i uvijek volimo podržati takve akcije. Drago mi je što će biti u našem Poljudu, u našem gradu Splitu, gdje ćemo slušati hrvatske stare glazbe i pozovem svi da dolazimo što višem brojem i da uživamo skupa taj velik koncert. Kako organizatori najavljuju, očekuje se dosad neviđeno grandiozna pozornica na kojoj će zapjevati Tereza Kesovija, Jasna Zlokić, Mladen Grdović, Zlatko Pejaković, Milo Hrnić, Matko Jelavić, Marko Perković-Thompson, ali i brojni drugi. Iako ih sve vole bili, ipak imaju svoje miljenike. Grdović i Kovač, definitivno to. Zbog čega? Pa ne znam, dida me uvijek učio za te pjesme Miše Kovača i to jednostavno to su posebne emocije, a Grdović zato što dosta ima hajdučkih pisama. Tako da. Zaviti da za ljubav zamrlo sriće. Francesco, iako je rodom iz Italije, a podrijetlom iz Albanije, veseli se spektaklu jer kaže, već na prvu se zaljubio u hrvatsku glazbu. To stavimo uvijek prije trenizima, prije utakmice, to su naše motivacije prije trenizima, prije utakmice, kako sam rekao, i slušamo uvijek. To je dobro zbog očuvanja glazbe i dobro je da ta kohezija između uvijek taj nogomet povezan s tom glazbom, tako da mislim da to tako treba biti. Drugog vikenda u lipnju igrači će već biti slobodni od svojih nogometnih obveza, pa će moći opušteno doći na koncert, a nas je pak zanimalo u čijem društvu. Ja bih poveo familiju da slušaju malo ove hrvatske glazbe. Jer misliš da bi se i oni oduševili? Ma naravno, jer sam 100% sigurno da će biti atmosfera odlična. Roditelje, prije svega pogotovo zato što mama mi voli slušati Mišu i tako sigurno da ću nabaviti karte za njih. 19 izvođača zasigurno će srce i dušu ostaviti na poljudskoj pozornici, a dio prihoda s koncerta namijenjen je Zavodu za urologiju Splitskog KBC-a. Vidimo se na Poljudu.